Petar Bočkaj koji se prvi od svih novih igrača pridružio pripremama nogometnog kluba Osijek. Dobrodošao u Gradski vrt i naravno logično je pitati te kakav je prvi osjećaj, kakvi su dojmovi u novoj sredini. Pa hvala, znatno mi je drago i hvala svima koji ste me htjeli dovesti, koji ste htjeli da ja pružim svoje usluge vašem klubu. I eto, dogovorili smo se i znatno mi je drago što se to realiziralo. Došao si u klub koji će igrati i u kvalifikacijama Europske lige, koji ima velike ambicije u državnom prvenstvu, u Kupu Hrvatske, toga si svjestan? Da, svjestan sam. Došao sam iz Lokomotive, isto prošle godine smo igrali Europu, evo sad druga godina za redom u kojoj igram Europu. I eto, baš mi je drago što se to poklopilo i to je to. Ljevak si inače, po vokaciji možeš popuniti više pozicija u momčadi i na desnoj i na lijevoj strani. Vidjet ćeš i sam gdje će te najviše koristiti trener Zoran Zekić. Pa da, sad je najmanje bitno, ajmo reći, na kojoj poziciji igram. Bitno da igram, treniram i dajem sve od sebe da budem što bolji i bolji. Gdje vidiš Osijek u idućoj sezoni? Pa vidim Osijek vrlo visoko, krenuli su jako u naletu, imaju svoje želje koje žele ostvariti, imaju velike ambicije za to.